petak, sajmeni dan u Gospiću, kada je u ovome gradu i najveća gužva, županijska organizacija Hrvatske demokratske zajednice Ličko-senjske županije iskoristila je za druženje stranačkih dužnosnika s građanima. Na druženju je bio i predsjednik županijske organizacije stranke i potpredsjednik na nacionalnoj razini, ministar zdravstva i socijalne skrbi i potpredsjednik Hrvatske vlade, magistar Darko Milinović, koji je ovu prigodu iskoristio i kako bi dobio informaciju o eventualnim problemima na terenu iz funkcije visoko pozicioniranog člana vlade pomogao građanima. Ne radi to stranka, pojašnjava Milinović, samo kako bi se promovirala u ovo predizborno vrijeme, jer HDZ je često, barem 20 puta godišnje, pogotovo petkom, na gradskoj tržnici kako bi iz prve ruke od građana Gospića doznao više o eventualnim problemima. Tako je i ovaj put jedna starija Gospićanka Milinoviću iznijela svoje probleme uz mirovinu. Ponekad građani i sad sam razgovarao sa jednom gospođom koja ima određeni problema, pa je onda to i jedna zgodna situacija da građani županije i grada mogu doći do ministra i pitati ga neposredno što treba, pa ako nekome mogu naravno i pomoći. I naravno ovo je još jedan pokazatelj kako Hrvatska demokratska zajednica radi kroz čitav godinu, ne samo u predizborno vrijeme. Druženje nije bilo samo prigoda da građani porazgovaraju s članovima HDZ-a. Bila je to prigoda da i osobno iz Milinovićevih ruku prime predizborni program ove stranke, pismo predsjednice Jadranke Kosor, kao i poklon, pakovanje kave u zrnu teško 10 dekagrama. Inače, do parlamentarnih izbora preostalo je 40 dana. Ovo druženje bilo je prigoda da Milinović iznese i očekivanja u 9. izbornoj jedinici, a nakon što su i Kukuriku koalicija s Rankom Ostojićem na čelu i povratnik u hrvatsku politiku HSLS-ovac Dražen Budiša najavili oštru borbu protiv HDZ-a, koji je u ovoj izbornoj jedinici na prošlim parlamentarnim izborima SDP potukao do nogu, osvojivši 10 od 14 mandata. Govoreći o povratniku Draženu Budiši, Milinović ističe da građani i birači 9. izborne jedinice, ali i zasebno Ličko-senjske županije, neće zaboraviti da je upravo Budiša 2000. godine koaliranjem doveo SDP na vlast. Isto tako, vjerojatno gospodin Budiša želi i sada je izjavio nedavno da neće glasovati, da neće koalirati sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Isto tako, vjerojatno radi nekakve kalkulacije kako bi ponovno doveo SDP na vlast. Dakle, poruka 9. izborne jedinice, ovdje vjerojatno neće proći prag, a što se tiče SDP-a, omjer glasova, omjer rezultata će biti isti kao i 2007. godine. Dakle, mislim da je smiješno uopće spominjati da se HDZ boji Dražena Budiše. HDZ-ovci su građanima osim promidžbenih materijala i kave dijelili i pečeno kestenje i kuhano vino.